prva naša tvrtka postigla ovaj certifikat dokazana kvaliteta, jer je ovi dobrovoljne oznake kvalitete u ovom trenutku su izuzetno biti u ovoj šumi razno raznih znakova koji se na našem tržištu pojavljuju i ispred Hrvatske poljoprivredne komore također mogu biti zadovoljan što je ovo treća oznaka kvalitete koju je Hrvatska poljoprivredna komora tražila specifikaciju, naravno u dobroj suradnji sa tvrtkom Vindija, kao što je do sada to bilo i na mesu, na pileće meso. Svih ovih osam ostalih oznaka, odnosno 7 plus ova osma, su također izuzetno bitno kako bi naši potrošači u konačnici uvidjeli razliku i što više koristili zapravo naše domaće proizvode, jer to u ovom trenutku je izuzetno bitno za Republiku Hrvatsku, za sve naše potrošače, ali i proizvođače, i da stvorimo jedan multiplikator u samoj proizvodnji, u industriji. Nakon što je početkom godine OKDD kao članica grupe Vindija dobila certifikat dokazana kvaliteta Hrvatske za peradsko meso, danas smo ujedno ostvarili taj certifikat za mlijeko i mliječne proizvode koji se proizvode od kravlje, kozijeg i ovčjeg mlijeka, čime kao prva mljekarska industrija u Republici Hrvatskoj ostvarimo taj certifikat. Time kao grupa Vindija potvrđujemo jednu opredjeljenost prema kvaliteti, ali i suradnji sa primarnom poljoprivrednom proizvodnjom u Republici Hrvatskoj i pokazujemo određeno liderstvo u tom i interes da budemo uvijek među prvima koji preko te kvalitete dokazujemo našim potrošačima da imaju sigurnost u finalnim proizvodima. U vrijeme kriza kakve su danas gotovo u kontinuitetu, nije sad to više niti neko lokalno europsko krizno okruženje, nego i neko globalno, mislim da je sigurnost i samodostatnost poljoprivredne proizvodnje u svakoj državi, to tako je u Hrvatskoj, od izuzetnog značaja. Ću vas skupo pozdraviti, najprije ću zahvaliti našim domaćinima na pozivu, na svemu što rade i na suradnji koji itekako nam pružaju u implementiranju nacionalnog sustava označavanja kvalitetom, sustava dokazana kvaliteta Hrvatska. Što je to? To je oznaka koja jamči posebne uvjete proizvodnje, kontrolirane uvjete, ali isto tako s obzirom da uz oznaku dokazana kvaliteta ima i riječ Hrvatska, jamči da je glavna sirovina potrebna za proizvodnju proizvoda stvorena u Hrvatskoj. Dakle, od početka do kraja kvalitetan, posebno kvalitetan hrvatski proizvod. Bez velikih proizvođača naši napori u označavanju i u razvijanju dobrovoljnog sustava označavanja kvalitetom nacionalnog sustava, naravno da ne bi bili adekvatno valorizirani. Rezultati ne bi bili dovoljno dobri, stoga ja želim u zahvalu svim ovim malim proizvođačima koji korak po korak implementiraju dosad preuzetih 8 oznaka, u zahvalu Hrvatskoj poljoprivrednoj komori koja je sama podnositelj zahtjeva za priznavanje oznake za ovu, posebno važno mlijeko i mliječni proizvodi, ali ne samo za ovaj, posebno želim zahvaliti i Vindiji, našem današnjem domaćinu, jer kao što je navedeno, oni su bili lideri i kod implementiranja oznake za meso peradi, pa su isto tako danas slijedom odobrenja specifikacije u srpnju 2023. godine lideri isto kad treba prezentirati mlijeko i mliječne proizvode stvorene od početka do kraja od hrvatske sirovine uz posebne, naravno, kontrolirane uvjete i način proizvodnje.